U nastavku emisije laganije teme i pozitivne priče. Završeni su 18. dani Tolise. Velikom smotrom folklora prikazana je sva ljepota narodnih nošnji naroda Bosne i Hercegovine i to u izvedbi nekoliko stotina folkloraša. U narednim minutama slikom idemo do Orašja, tamo je naš kolega Matija Zečević. Matija, želim ti dobar dan s obzirom na to da na ovoj manifestaciji prisustvovao je veliki broj posjetitelja, predstavnika diplomatskog kora, predstavnika vlasti. Možemo li reći da je ova manifestacija zaista od izuzetnog značaja za promociju baštine i kulturnog stvaralaštva naše domovine? Dobar dan, Adisa, tebi, dobar dan svim gledateljima Federalne televizije. Dani Tolise zasigurno su jedna od najvećih kulturno-sportskih manifestacija u Županiji Posavskoj uz dane hrvatskog filma, Domaljevačku tkanicu i Posavsko kolo. Mnoštvo sadržaja bilo je prikazano tu cijelih tjedan dana, a sve je završilo velikom smotrom folklora. Predlažem da u narednim minutama pogledamo ovu priču. Nitko ne zna što su muke teške, tko ne prođe kroz Tolisu pješke. Šaljivo se pjevalo u velikom mimohodu kulturnih društava ulicama Tolise. Osim domaćina, članica i članova KUD-a Kralj Tomislav, na dvojiposatnoj smotri folklora sudjelovala su i društva iz Slavonije Baranje, Središnje Bosne i Hercegovine kao i Hrvatsko društvo iz Srijema, te društva Ukrajinaca, Slovaka i Roma. Imamo krunu svega, nastup blještavila, boja, ljepote, šarenila, kudova iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, Vojvodine i Republike Hrvatske. Danas imamo 11 gostujućih kudova i mi 12. kulturno-umjetničko društvo kao domaćin. Trenutno sa nama je preko 300 članova. Da oni koji odu iz Posavine ne zaboravljaju svoju tradiciju, govore nam članice i članovi KUD-a Posavina iz Minhena. U Njemačkoj su osnovali svoje društvo gdje žive i rade, te s ponosom diljem Europe pokazuju svoju tradiciju. Ove godine prvi put su u Tolisi. Igramo naše koreografije isključivo uz zvuke šargije violine u narodnim nošnjama Bosanske Posavine. Prvi put smo ovdje u Tolisi na smotri folklora i na obilježavanju Dana Tolise. Rado smo prihvatili njihov poziv. U slučaju Bosanske Posavine i Slavonije može se reći kako ih Sava povezuje, a ne razdvaja. Smotra folklora ni ove godine nije mogla proći bez šokaca. Za sad su nam dojmovi super, ljudi su ovdje super, svi nas dočekuju raširenih ruku za jed, za pit, super je stvarno. Ovo je članica kulturno-umjetničkog društva Krista Sladorana iz Županje koja je odjevena u zadnji tip svečane narodne nošnje u Županji koji se zove Zlatara. Znači, sastoji se od rubine i oplečka koje su vezane zlatom preko papira. To su znači ovi kaiševi koji se naknadno našivaju na misir tkanje, odnosno šoteš kako još negdje zovu. Po rubovima su rubine rasplitane i šlingane. O pojasu je vezan pojas sa zlatom, marama i zapreg. To su znači ove plave boje, su na plišu vezani zlatom preko papira. Oko vrata su redovi dukata što iskazuje bogatstvo cure, odnosno kuće koju ona predstavlja. I kako je djevojka, ona na oglavlju nema ništa, nego samo svoju kosu koju je pokupila u cup i okitila asparagusom i cvijećem. Velikom smotrom folklora završeni su 18. dani Tolise. Evo, Adisa, ako nisi imala priliku doći u Tolisu, već narednog mjeseca čeka nas nova velika smotra folklora uz mnoštvo drugog sadržaja na tradicionalnoj domaljevačkoj tkanici. Toliko za ovo javljanje iz Posavine.